Doći hitna pomoć i samo će ti narokati još kali u nebesa i puknit će ti tamo na licu mjesta srce. Jer neće znati od čega je to dok svega došlo. Prvenstveno, kad se spremate, nađite si osobu od povjerenja, trenera koji nešto zna, da on zna reagirat kada do toga dođe. Ja sam imao slučaj kada Eva na binu izlazi i njoj se bijeli pred očima, ali ona meni vjeruje. Ja stojim na bini, znači ja se vrtim automatski, ali ja ne čujem i ne vidim ništa. Ja njoj govorim od dole, samo radi ono što si učila. U Jagodini smo bili. Gledam, dečko stisće, kako god koji mišić stisne, mišić ostane u grču. Se dešava zato što je svu modu iscijedio iz mišića, jer je predehidriran. Pada na leđa, cijeli se grči, ne može se pomaknuti. Sam se smiri, sad ću ti sve donest. Moj proces je trajao jedno vrijeme, naravno dok tijelo apsorbira sve, ali uspjeli smo tome. Ali to se ne radi sam, on je mogao umrijeti tamo.